muzika koja je bila najvažnija u tim generacijama, mojoj, prošloj i jedno iza mene, vjerovatno. Adnan kako piše pjesme? Adnan piše pjesme vrlo prirodno, on može pjesmu napisati na dvije žice. Znači, a meni trebaju, već mi treba svi šest žica. Kad tek počinjamo naš radio Sarajevo, kada smo ja i Dino utvrdili da otprilike pola sarajevske rock scene čine braća Šaranje.